Pozdrav, ovdje je Inspektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni crni Renault Kadjar iz 2015. godine sa 1.6 dizelskim motorom snagom od 96 kW. Kao što vidite, auto nema nikakvih većih oštećenja, niti tragova udubina od tuče. Isto tako smo ga prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ćemo pokazati kako u praksi to izgleda. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Oprema je ovdje, kao što vidite. Od opreme izvana bi vam istaknuo prednja LED svjetla, prednje maglenke, prednje parking senzore. Imamo ove lijepe alu felge. Gore imamo panoramski krov, krovne nosače, stražna LED svjetla i stražni parking senzore. Auto isto tako je dosta prosto za jednog SUV-a. Evo sad ću vam pokazati u prtljažniku da vidite i sami. Imamo dovoljno prostora ovdje ispod. Isto imamo dodatni prostor. Imamo kit za krpanje guma ovdje ispod. Sad ću vam preklopiti stražnju kuku da vidite. Prije toga bi napomenuo da ovdje imamo naslon za ruke. Ovako i dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ćemo pokazati kako auto radi. Evo, kao što vidite, auto ima prođenih samo 92.607 km, što je jako malo za auto koje je 2015. godište. Isto tako smo ga prošli sa uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu, dijagnostika je čista. Kao što vidite, imamo digitalnu instrument ploču, isto tako pomoću navigacije čitamo i prometne znakove. Ovdje imamo tempomat koji se ovdje se namještava, ovdje se aktivira, imamo grijanje prednjih sjedala, automatsko paljenje svjetla i brisača, dodirni ekran, isto tako i navigacija i handsfree. Ovdje imamo dodatne dva USB priključka i imamo dvozonsku automatsku klimu. Unutrašnje ogledalo je automatski zatamnjujuće, vanjska ogledala su sklopiva i tako na struju. I imamo u njima side assist koji nam pomaže pri mrtvom putu, ako nam vozilo odlazi iz mrtvog kuta, te podizači prozora su na struju. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi, gdje ga možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!